U posljednje vrijeme sve su vidljiviji pomaci u obnovi kuća za povratnike na području opštine Foča. U toku je sprovođenje jednog od projekata vrijednog oko 2 miliona maraka, u kojem će biti izgrađeno 45 kuća za Srbe i Bošnjake. Ugovor je potpisao i 69-godišnji Sulejman Divjan, koji skoro 7 godina od kako se vratio u rodni Potpeć kod Foče čeka na obnovu kuće. Živim u jednoj baraki drvenoj, koja je stvarno neuslovna za stanovanje. Za izgradnju 25 kuća za Bošnjake po principu ključ u ruke novac je izdvojilo Federalno ministarstvo za izbjeglice od kreditnog zaduženja iz Saudijskog fonda. Vrijednost današnjeg podprojekta je oko 880.000 konvertibilnih maraka. Ubrzo će početi izgradnja jer je provedena procedura javne nabavke. Realizacija projekta za izgradnju 20 kuća za Srbe je već u toku i mislimo da će ona biti završena za mjesec dana. Podaci ukazuju da u Foči ima još posla na obnovi kuća za povratnike. Dakle, oko 1000 kuća još uvijek trebamo napraviti. Ogromne su potrebe kada je u pitanju infrastruktura, a da ne govorimo o održivom povratku. Raseljena lica pomoć očekuju i od Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH na obnovi elektromreže koja je u brojnim selima devastirana.